Evo, danas smo ovdje kako bismo i osobno i vlade Republike Hrvatske se upisali u knjigu žalosti povodom smrti gradonačelnika Zagreba, gospodina Milana Bandića, koji je na ovoj dužnosti, zahvaljujući povjerenju Zagrepčanki i Zagrepčana, bio protekla 20 godina. U tom razdoblju on je doprinosio razvoju grada, realizaciji brojnih projekata, imao je veliku životnu energiju, imao je entuzijazam i ono što je ključno, radio je za Zagreb svaki dan. Konačno se to je bilo i njegovo političko geslo. U svakom slučaju, njegov odlazak je bio lagao, kao što smo svi vidjeli, i ja mu želim zahvaliti na pozitivno što je učinio za Zagrebčanke, Zagrebčane, grad Zagreb, a nerijetko i za druge krajeve Hrvatske. Hvala. Što ste napisali? Možete snimati. Što se tiče tih spekulacija, one su brže od istine. I nema nikakve tromke istine u tome da je Hrvatska demokratska zajednica dovodila u pitanje kandidaturu Davora Filipovića, koji je naš kandidat za gradonačelnika Zagreba. Ja moram priznati da je u samo 2 tjedna Davor Filipović doživio 3 indikativna napada. Prvi je fabriciranje lažnog intervjua sa lažnom nastavnicom. To znači da njegova kandidatura nekome jako smeta, da želi lažnim informacijama dekredibilizirati. Onda je doživio puštanje u javnost lažne, navodne, interne ankete HDZ-a koja bi kao bila za njega nepotrebna. I to znači da njegova kandidatura nekoga jako uči, pa da ga želi i na taj način dekredibilizirati. I onda zadnje, evo jučer, umjesto da se pokaže suosjećan prema naglom odlasku gradonačelnika, u eter se pušta lažna spekulacija na temelju nekakvih navodnih, a opet lažnih razmatranja unutar HDZ-a o promjeni kandidata. Dakle, 3 pokušaja da se lažnim informacijama dekredibilizira njegovu kandidaturu, po meni ukazuje na to da čovjek koji je doktorirao ekonomiju sa 26 godina, koji je bio 4 godine agilan zastupnik u gradskoj skupštini, koji je u svoja prva 2 tjedna pokazao koliko je kompetentan i koliko vidi i viziju i rješenje za grad Zagreb, smeta u potu kandidata. Dakle, iz svega toga mogu samo jasno reći da on ima čvrstu potporu HDZ-a, ne samo vodstva, nego i gradske organizacije. Vjerujem da će u jednoj poštenoj, a ne kampanji pretvorne lažne informacija, pridobiti povjerenje Zagrepčana i Zagrepčana. Veliki hrvatski ljudi, bilo da je riječ o politici, kulturi, umjetnosti, sportu, napustilo ovaj svijet, da je to nevjerojatno. Žao mi je, cijet su bio veliki igrač, i legend u Dinama, tako je